Prvi veliki test za Džoa Bajdena na polovini predsjedničkog mandata, 8. novembra, demokrate i republikanci ukrstit će koplja na izborima za kongres. Bela kuća sve više strahuje da bi demokrate mogle da izgube kontrolu nad oba doma kongresa. Bajden, koji je već glasao, poručio je da je demokratija ove godine bukvalno na glasačkom listiću. U kampanju se uključio i Barak Obama kako bi pomogao demokratama da pobede na ovim izborima. I kuda ide Amerika? To je tema o kojoj ovog jutra razgovaram sa Borislavom Lalićem, spoljnopolitičkim komentatorom, i Dimitrijem Milićem, programskim direktorom organizacije Novi treći put. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I je li ovo situacija, kako pišu mediji, nesvakidašnja, drugačija od svega ovoga što je bilo ranije? Pa jeste i nije. Američki izbori i ovi za kongres i za senat, kao i predsjednički izbori, su velika predstava u kojoj ceo svet piše i razmišlja, jer od ishoda tih izbora također zavisi američka politika, spoljna politika. Od te spoljne politike Amerike zavisi i svet, situacija u svetu. Ovog puta se bira 1/3 senata, 35 senatora od 100 koliko ih ima ukupno, i bira se ceo predstavnički dom, 435 kongresmena, odnosno predstavničkog doma. Za sada u Americi kongres kontrolišu demokrate. Demokrate imaju 220. 50-50 je u senatu, međutim demokrate imaju i potpredsjednika, čiji glas u situaciji kada je izjednačene snage presuđuje. U samom predstavničkom domu demokrate imaju 8 kongresmena više, 122, 12 je prilike. Ja mislim da je 220... 220 sa 212. I imaju 3 ona upražnjena. Jeste. I predsjednika predstavničkog doma. Sve prognoze sada govore da će republikanci, Trumpovi, ovog puta pobediti u predstavničkom domu, da će dobiti većinu, što je za predsjednika Bajdena dosta loša vest ako se tako desi. U samom senatu to može da odlučuje samo 1 glas. Međutim, mislim da će na ovim izborima, kao retko kada, ovo što ste malo pre rekli, da svet misli da su značajni ovi izbori, odlučivat će se i glasat će se o nekim ozbiljnim pitanjima koja muče Ameriku, a preko Amerike i ceo svet. Pre svega, ekonomska situacija. Inflacija je krenula u Americi malo brže nego što je uobičajeno. Krenule su i cene. A u Americi za američkog birača, običnog birača, onog većinskog, najvažnije je to kako se kreću cene, kako se kreću stambeni krediti, kakav je standard. Kad poskupi benzin u Americi, to je gromoglasna vest koja utiče na svest, na ponašanje birača. Ima i drugih pitanja veoma ključnih koja su danas na tapetu u Americi, a to je recimo pitanje kriminala u samoj Americi. I kažu svi da je na nivou najvišem do sada. Jeste, u Americi je otprilike, to i od ranije, 30.000 ljudi godišnje pogine u Americi u tim ličnim obračunima i incidentima koji se dešavaju, što je veoma ozbiljna stvar. Pitanje abortusa također sad je stavljeno na dnevni red, jer je Vrhovni sud ukinuo pravo na abortu, što je izazvalo dosta snažnu reakciju. Sad na spoljnopolitičkom planu također postoji danas ozbiljne dileme u samoj Americi i glasovi koji postavljaju pitanje da li... Ali se bave građani Amerike, prosječni Amerikanci, time šta se dešava na spolju. Njih interesuje stav Amerike po pitanju Kosova. Oni ne znaju ni gde je Kosovo, ili znaju. To je tačno. Međutim, ovog puta nije reč samo o Kosovu, nego je reč o ozbiljnom pitanju oko Ukrajine, a čak ni o Ukrajini nije pitanje, jer američkog građanina mnogo to ne tangira, ali tangira ta Amerika da se okrenula takvoj spoljnoj politici gde je zapostavila i unutrašnju politiku, i ta spoljna politika nailazi na poraze, određene poraze u svetu, kao što je recimo bilo povlačenje iz Afganistana, koje se smatra poniženjem Amerike. Jedna grupa kongresmena je recimo prethodnih dana pisala pismo Bajdenu, koje su posle, to su demokrati i povukli, gde su rekli da li takva politika prema Ukrajini koju Amerika vodi daje rezultate i da li treba takva da bude. Posle su oni povukli to pismo jer su rekli da je to loše tempiran u oči samih izbora, pa je deo predizborne kampanje. Međutim, u Americi je sve više glasova koji govore o tome da Amerika mora da se više okrene sebe i da ostavi svet na miru. To je politika koju je začeo Trump, koja se sastoji svega u dve reči. Trump je rekao prvo Amerika, a ovi ostali i pre njega i posle njega ne kažu nego prva Amerika. Amerika je najvažnija, Amerika je najveća, Amerika je najmoćnija. A Trump je mislio da Amerika mora da se okrene sebi, da počne da rešava svoje probleme iznutra. Make America Great Again, to mu je bila ona čuvena. I da li sada, u stvari, strah koji postoji sada u Beloj kući od trenutne administracije, je li opravdan ili nije? Nije velika razlika, ono su sadašnji izbori na osnovu svake prethodne, u smislu izbore za Senat i predsjednički dom, zato što praktično svaki predsjednik u Američkoj prethodnih 30 godina je izgubio na istim ovakvim izborima ili jedan ili oba doma. Primjer radi, Bill Clinton je na svojim prvim istim ovakvim izborima midterms za Senat i za predsjednički dom izgubio oba doma. Imamo Donalda Trumpa koji je izgubio predsjednički dom ili je sačuvao Senat, što neki scenarij koji može sada da se desi Bajdenu. Tako da je Trump operisao u posljednje 2 godine svog mandata bez predsjedničkog doma, a sa Senatom. Tako da to otežava kada ste u Beloj kući da možete da sprovodite određene reforme ili određene obećanja da sprovedete u delo, zato što prvenstveno kada nemate predstavnički dom, onda je vrlo teško da radite bilo kakve promene u sferi poreske politike, u sferi deregulacije vezano za trgovinu. Međutim, opet kada pogledamo sada, Džo Bajden u ove 2 godine dok ima oba doma, i Senat i predsjednički dom... A šta je Bajden pokazao za ove 2 godine? Što se tiče Džo Bajdena, otprilike postoje su neki elementi njegove politike koji se naslanjaju donekle na Trumpovu politiku. Primjer radi, vezano za Kinu. Tu neke velike razlike nema. Trump je otpočeo trgovinski rat sa Kinom, Bajden ga je nastavio, čak i proširio sad ovom posljednjim sankcijama vezano za mikročipove. Sa druge strane, ono što je Džo Bajden progurao kroz oba doma, to je prvenstveno zakon koji se tiče infrastrukture, odnosno ogromno ulaganje u infrastrukturu koji će se desiti u Americi u narednih 10 godina zahvaljujući zakonu koji je on definisao. I ono što je iz ugla Bajdenove politike važno, uglavnom se govorilo je Trump, taj predsjednik koji će povući Ameriku i sveta i tako dalje. Na kraju je Džo Bajden onaj predsjednik koji je realizovao povlačenje iz Afganistana. Džo Bajden je također predsjednik koji je umanjio ubijanje dronovima po svetu na minimum. U vreme Trumpa je ono bio na istorijskom maksimumu. Znači, nikada više Amerika nije imala napada dronovima. Na taj način intervenisala, da. Tako, na taj način intervenisala. Tako da, otprilike, kogod Džo Bajden u retorici zvučao različito od Donalda Trumpa u sferi spoljne politike, negde je to došlo do usklađivanja. Dobro, ali ako uzmemo ovo što gospodin Lalić kaže, da Amerikance ne interesuje toliko šta se dešava mimo njihove kuće, da ih interesuje šta im se dešava kod njih samih, a dešava se svašta, cene skaču, kamate za kredite su otišle, sve je otišlo gore. Šta sada, mislim, to je sve dovelo do toga da Bajden ima jako nizak rejting, 43% ako se ne varam, a 55% se izjasnilo da je nezadovoljno potpuno onim što je on činio do sada. To je u američkom društvu isto imao problem i Donald Trump dok je bio na vlasti, isto njegov rejting bio na 40%, to što kad imate polarizovano društvo između demokrata i republikanaca, koji čine otprilike oko pola Amerike, nešto uglavnom ima više demokrata, onda suštinski je teško da dobijete neku veliku prihvaćenost ako ova suprotna strana mrzi. Tako da u tako polarizovanim okolnostima je to neki prosek popularnosti na koje može da očekuje svaki predsjednik. Ono što je, kažem, glavni problem trenutno, to je uvek u Americi ekonomija, uvek je broj jedan na izborima. I ako pogledamo republikance, kako god je republikanski predsjednik izgubio izbore, i Džordž Buš stariji od Clintona i Džon Mekejn kao predsjednik Republikanske partije od Obame i na kraju Donald Trump od Bajdena, dešavalo se kada je bila recesija. I 1992. je bila recesija i 2008. je bila recesija kada je Obama pobedio i 2020. smo imali također recesiju zbog COVID-a i tako dalje kada je pobedio Džo Bajden. Sada imamo donekle sličnu situaciju kada imamo inflaciju u Americi. Mislim, zanimljivo u Americi je što imate visoku inflaciju, koja je dalje manje nego u Evropi, oko 8% je trenutno procena, a sa druge strane opet imate tržište poslova koje prilično dobro funkcioniše. Vrlo nisku nezaposlenost, imate praktično skoro punu zaposlenost u toj državi, a s druge strane imate inflaciju. To je nešto što se retko dešava u ekonomiji, ali, kažem, građani ipak gledaju cene i sude na osnovu tog rezultata. I što se tiče predstavničkog doma, verujem da će to imati velikog uticaja i da će demokrate vrlo izvesno izgubiti predstavnički dom. Oni su 2018. ga dobili i ta većina se istopila već 20. na vrlo malo i sada će pobediti vrlo izvesno. Što se tiče Senata, to je već druga situacija. Verujem da tu demokrati imaju čak šansu da odbrane, zato što, kažem, i njima, kao što je gospodin Lalić naveo, njima izjednačeni rezultat odgovara jer imaju potpredsjednika koji je teniskim rečnikom taj breaker, onaj koji kada je izjednačeno zapravo daje finalni glas. Dobro. I sad imamo Obamu koji se uključuje da pomogne demokratama. Šta Obama može da uradi u ovom trenutku? Kažu da mu je veći, da je popularniji sad nego dok je bio predsjednik. Pa verovatno je popularniji zbog toga što je Biden toliko nepopularan, jedan od predsjednika koji ima najmanju podršku i koji se u svom ponašanju i na unutrašnjem i na spoljnom planu nije proslavio ove 2 godine. I pitanje, jer sad na ovim izborima, kao što mnogi posmatrači misle, ne rešava se samo tome kakav će biti sastav predstavničkog doma i senata, nego i ko će biti idući predsjednik Amerike. Predsjednički izbori se održavaju za 2 godine. Da li će to biti Trump koji najavljuje svoju kandidaturu, da li će to biti čak Džo Bajden koji, iako ima toliko godina i koji je mentalno prilično popustio, koji najavljuje da će se možda kandidovati. Međutim, sve to je dosta relativno. Ne treba očekivati bilo ko da pobedi ili bilo ko da dođe u Belu kuću ili kakav bio sastav Američkog kongresa da će doći do nekakve ozbiljnije promjene u američkoj spoljnoj politici, u američkoj politici prema svetu. U Americi su izbori za jednu tako ozbiljnu i veliku zemlju prilično neozbiljna stvar po merilima kakve mi u Evropi, recimo, imamo. 50 miliona američkih birača ne izađe na izbore. Izbori obično se održe sa 55, 50%, najviše 60% izašlih birača. Od toga polovina bira predsjednika, recimo, ili kongresmene. To znači da neko može biti izabran za predsjednika Amerike sa 26% ukupnog biračkog. Pa ima li tu reči o legitimitetu? Je. Pa ima legitimitet, tako je pravilo. Međutim, tu u Americi i na ovim izborima se isto to sad već poteže pitanje. 15% Amerikanaca nisu upisani u biračke spiskove. U Americi postoje propisi da mogu ljudi da glasuju sa vozačkom dozvolom. Ne mora da glasa sa ličnom kartom, jer lična karta je svetinja u koju ne treba niko da pogleda i da zaviri. Može da se glasa i sa oružanim listom ili nekim drugim dokumentom. Tako da su ti... Onda, recimo, sad je Biden glasao, predsjednik Biden u nedelja pre izbora. To u Americi uvedena praksa da se može glasati pre izbora, da se može glasati elektronskim putem i poštom. To sve daje mogućnost da se izbori i neregularno odvijaju. I to u američkoj praksi se dešavalo više puta. Setimo se izbora kad su predsjednički kandidati... Dobro, meni sad logično je da vas pitam, jedna takva sila, jedna takva zemlja, jedan takav sistem za koji mi govorimo bez obzira ko će biti na čelu SAD-a, to je sistem, tu se ne menja mnogo, kako nešto ne porade na tom izbornom sistemu? Pa... To je sad pitanje za njih zašto Amerika se tako ponaša. Međutim, u Americi je prevladalo ono što je Amerika nametnula i ostatkom sveta, odnosno taj liberalni kapitalizam koji sada ide, prevladalo je da novac rešava sve. I tačno se zna, recimo, da li će neko biti izabran za kongres ili senat ili da li će biti budući predsjednik, da to zavisi od fonda para koje on ima. Taj fond para je ogroman, u njega ulažu ne samo on, jer mnogi kandidati nisu toliko bogati da bi dali, nego ulažu drugi, ulažu njihovi simpatizeri koji će to da naplate jednog dana. To je ono što... Nobelovac Stiglic, Džozef Stiglic, govori u Americi vlada novac. Ne govori se više o slobodi čoveka, nego o slobodi kapitala. I to je sistem koji bi morao da se menja. Naravno, sad je to druga tema koja nas odvlači od američkih izbora, ali američki izbori također će, kažem, odlučivati od toga koliko ko bude uložio, koliko ko bude imao para, jer neko lepo kaže, ne biraju američkog predsjednika američki birači. Bira ga jedna grupa ljudi iz interesnih sektora. Neko je čak izračunao da ih je otprilike 38 koje niko ne zna ni ko su, ni odakle dolaze. Ali se zna da ti interesi krupnog kapitala, ti interesi interesnih grupa odlučuju ko će biti kongresmen, ko će čak biti i predsjednik Amerike. I ajde da uzmemo da gospodin Lalić kaže ta interesna grupa odlučuje i to zaista ima smisla. Ajde da uzmemo da odlučuju zaista birači. Odlučuju birači. Vi kažete odlučuju birači. Mislim odlučuju, zato što... I taj odziv je uvijek na sredini predsjedničkog mandata niži nego u godini kada su izbori. To je bar bilo do sada tako. Očekivano. Mislim, kao što u Srbiji, kao su lokalni izbori nevezani za parlamentarni izbori, isto je niska izlaznost. Odlučuju na kraju dana birači zato što Donald Trump, kada je pobedio na izborima 2016. imao je mnogo manje novca nego što imali Hilari Clinton u kampanji. Ili Majk Blumberg, koji je od najbogatijih ljudi u Americi kada se kandidovao u demokratskoj stranci bude predsjednički kandidat, izgubio je Džo Bajdena koji je unutar svoje partije imao približno najmanje para od svih kandidata, što se zaboravljao često da je najmanje establishment novaca davao kad je unutar partijskih izborima kod demokrata Bajdenu. Drugi kandidati su tad bili mnogo veće, imali mnogo veće simpatije. Tako da interesne grupe imaju uticaja svakako, kao u svakom demokratskom društvu gde imate ljude koji se organizuju u različite grupe da bi sindikati, radnici se organizuju sindikati pa podržavaju kandidate koji je bliže radničkim pravima. Naftna industrija uglavnom podržava više republikance, tehnološka industrija više demokrate, što je u demokratskim društvima normalno. Ako poredimo sa Kinom i Rusijom i pogledamo tamo kako se biraju predsjednici, tu nema ni u tragu, ima bilo čega od ovoga. Tako da, što se tiče američke demokratije, ona ima probleme sada trenutno. I zato što je veliki problem kad imate takvu društvenu polarizaciju gde onda ne možete da napravite most između jedne i druge društvene strane, između ove konzervativne republikanske i ove koja je progresivna demokratska. I tu imate nešto što može da dovede do nekih problema koji mogu da prerastu i oružane sukobe, naročito u Americi gde naoružane su ništa vrlo visoke. Ako se ne varam, Biden je rekao ovo nije referendum, glasate između dve veoma različite Amerike ili američke opcije. Šta je sve uzrokovalo do toga da, ok, uvek znamo, to je takav sistem, imate demokrate, republikance, ali šta je sve dovelo do toga da vi sad, kao što ste sami rekli, ne možete uspostaviti taj most između ove dve opcije? Pa zato što su... U Americi se desilo u prethodnih 30 godina velike promjene, jer republikanci trenutno najviše generišu glasova iz zona u američke države, znači iz regiona, koji su pretrpeli velike ekonomske gubitke zbog globalizacije, u smislu koji su izgubili radna mesta iz industrije koje su otišle u druge države. Neka radna mesta jednostavno je tehnologija učinila zastarjelim, pa su te industrije u Americi propale, ruralne zone i tako dalje, u smislu iz jednih zapostavljenih delova Amerike, prvenstveno malih gradova i ruralnih zona. I trenutno ti delovi stanovništva su vrlo nezadovoljni establishmentom. I to govorim i o republikanskom i o demokratskom establishmentu. I uvek glasuju protestno. I Trump je uspeo da se predstavi kao jedan protestni glas protiv establishmenta. Na druge strane imate velike gradove, ne samo u državama koje su demokratske, nego čak i u republikanskim državama, crvenim, uglavnom u tim glavnim gradovima tih republikanskih država uvek ljudi glasuju također za demokrate. Tako da demokrate su uglavnom sad u trenutnoj situaciji partija koja predstavlja ljudi kojima trenutna situacija, generalno i trendovi koji se dešavaju, odgovaraju. To su veliki urbani centri, dosta manjina etničkih i tako dalje, ne sve. A s druge strane, republikanci su jedan protestni glas u ovom momentu. Tako da, kad imate... Koji, kad kažete ne sve, kojima ne... Pa, što tiče afroameričke zajednice, tu demokrate imaju ogromnu podršku, preko 80%. Ko latinoameričke populacije su imali veliku prednost koja je sad dosta manja, u smislu da republikanci su uspeli da uđu u to biračko telo. I ako govorimo o azijskoj populaciji, tu isto demokrate trenutno imaju većinu. Ali u principu afroamerička zajednica koja se plaši republikanske partije, prvenstveno na jugu. Ali i tu se čak malo manje je procenat za demokrate koliko je ranije bio. Tako da, kada pogledamo takvo društvo, imate tu podelu, to je prvenstveni razlog. Imate veliku razliku kao glasa visokoobrazovani čovjek i kao glasa oni koji nema fakultet. Uglavnom su visokoobrazovani, uglavnom bliži kod demokrata. Po godinama isto mlađi su uglavnom bliže demokratama, stariji su bliže republikancima. Tako da ima tu i generacijskih sukoba. Tako da kad imate takvo društvo, onda... A strane u obe partije, i ovaj Trumpovski deo republikanske partije i ovaj tvrdo levi kod demokrata ne želi da napravi neki vid pomeranje i kompromisa, nego pokušavaju da intenziviraju to polarizaciju. Da, postaju još izraženije. I to je taj problem kad imate u demokratiji. Izraženije te razlike. I ajde sad da pričamo o tome kako sad stoje ta istraživanja, trenutni podaci, i kažu da će republikanci dobiti. Šta će se desiti ako republikanci sad dobiju? Kakav će biti zaokret politike? Šta je to na kojim poljima će se to sve odraziti? Pa sad svet sa znatiželjom naravno gleda ishod američkih izbora i ovih, naročito predsjedničkih. I uvek to se stavlja u kontekstu svetske politike, stanja svetske politike danas i tog unipolarnog svetskog poretka koji je Amerika nametnula posle pada Berlinskog zida i posle kraha bolševizma pre 30 godina. Pre neki dan je, recimo, Putin u jednom svom izlaganju pomenuo da novi svetski poredak, unipolarni, kojem Amerika vodi glavnu reč, praktično više ne postoji, da je jedan veliki broj zemalja moćnih, populaciono i politički moćnih, ko što su Kina, ko što je Indija, ko što su druge zemlje iz sastava BRICS-a ili one šangajske grupe, ne prihvataju više te svetski unipolarni poredak u kojem je Amerika održava glavnu reč. Amerikanci su, kad posle tog Putinovog izlaganja, rekli pa evo vidite, opet Rusija radi i meša se u našu izbornu kampanju, jer takav pristup tome oslabio bi poziciju Bajdena i Bajdenove stranke, koja je zagovornik tog unipolarnog svetskog poretka, koji je praktično pokrenut pre 200 godina sa onom doktrinom Monroea, koji je rekao Amerika Amerikancima. Naslednici Monroea i naslednici starih američkih predsjednika, naročito u ovom proteklom veku, počev od Roosevelta pa preko Trumana i Kennedyja i Reagana, tu parolu su promenili, tu doktrinu su promenili. Ne kaže se više Amerika Amerikancima, nego ceo svet Americi. Amerika je to shvatila posle nekih ratova koje je pokrenula, ratovala je u poslednjih 240 godina. A da li mislite sada... Samo još ovo da kažem. I to je definisao i predsjednik Buš, otac, posle pustinjske oluje, posle Iranskog rata, kad je izjavio Bog i istorija su poslali Ameriku da bude model društva celom svetu. I to se više ne može promeniti. Ta ideja i dalje se održava u Americi. Trump, na čelu republikanaca, koji je pobedio na prošlim izborima, je nagovestio da bi to moglo da se menja, da se to mora menjiti, da Amerika pre svega treba da se okrene sebi, da ostavi svet. Tako da su očekivanja i na ovim izborima, da ako pobede republikanci, da ako se oslabi pozicija Bajdenova, time se otvara i put da u Belu kuću opet dođe Trump ili neko sličan i da se u tom novom svetskom poretku stvari drugačije postave. Dobro, i je li to u ovom trenutku svima potrebno? Ili šta kažete i šta ste se nasmijali sad? Pa ne, mislim, ne znam da li je gospodin Lalić mislio na prethodne izbore 2020. ili 16. Ne znam koje, vezano za Trumpa i pobjedu. 20. ili 16. 15. kad je bilo. 16, da, ok. Ja sam mislio da mislite na 20. pa rekao zato, ali ok, to je... Ne, što se tiče, mislim da je nam potrebno u smislu promene te. Pa zavisi, gledajte... Da li bi se pre... Ajde konkretno, evo, malo pre gospodin Lalić donekle pomenuo. Koliko je Ukrajina tema u Americi sad? Jeste. Ima značajnog uticaja u smislu spoljne politike, da li je potrebno da Amerika daje tolike novce kao podršku naoružavanju Ukrajine i tako dalje. Postoje naravno kritički glasovi koji smatraju da to nije ispravno, ali i dalje je ekonomija pitanje brojne inflacije. Kada pogledamo šta najviše ljudi opredeljuju za glasanje, to je da li cene rastu ili padaju i kao što je gospodin Lalić rekao, gorivo, tačno koliko je galon, koliko je cena galona i koliko one crvene lampice na pumpama pokazuju, to je često ono gde na kraju građani vide da li... Šta ih određuje o tome kako se odlučiti? A što tiče spoljne politike, u smislu relativne moći Amerike, to je tačno da ima manje nego što je bilo 90. godine početkom 2000. U smislu što su brojne druge države ojačale umeđu vremena. Da li bi sad splasle tenzije ukoliko bi republikanci, u ovom slučaju Trump, došao na vlast? Pa, zavisi sad da li mislimo na Kongres i na osnovu... Ne, mislim na situaciju u Ukrajini. Kako bi se sad odnosila Amerika da dođe, da recimo prođu očas posla ove 2 godine, pobede Republikanci, pobedi Trump, kakva bi se vodila spoljna politika po pitanju Ukrajine? To je veliko pitanje da bi bilo velike razlike koliko se govori. Zato što, ako sećamo zašto je desio impeachment Trumpa, desio se zato što je, mislim, nije izglasan, ali je iniciran, zato što je on za pomoć vojnu Ukrajini tražio informacije od Zelenskog vezano za poslove Bajdenovog sina. Tako da zaboravljamo da se u vreme Donalda Trumpa Ukrajina naoružavala američkim naoružanjem. U vreme Donalda Trumpa su uvedene dodatne sankcije Rusiji koje nisu bile pre nego što je on došao 2016. godine. Također, u vreme Donalda Trumpa su uvedene najstrože sankcije ikada Iranu, koje su desetkovale ekonomiju te države. Tako da, jedno je retorika koju Trump govori, a drugo su dela. Na kraju dana, Biden, za koga je važilo kada dođe, sad će otpočeti 40 ratova, nije počeo ni jedan do sad rat, a povukao se iz Afganistana i smanjuje podršku, recimo, Saudijske Arabije. Tako da, u Americi jedno što pričaju političari, a drugo je ono što su na kraju dela. U smislu da se u Americi vrlo slabo stvari menjaju. Tako da, ukoliko dođe do te promene, što je sad dosta teško predviđati s obzirom da se brzo dešavaju događaji, verujem da neće doći ipak do prevelike razlike koliko se naglašava. Mislim, ono što se često se govori da sada ako Amerika prestane da se angažuje u svetu, da će taj svet biti mnogo bolje mesto za život. Ako pogledamo sve države koje su alternativa Sjedinjenim Državama i Zapadu generalno, vidite, su sve to nedemokratske države. Dobro, autoritarni sistemi. Autoritarni sistemi koji dovoljno pogledati samo kako se odnose prema sopstvenim građanima, u smislu koliko građani njihovi imaju pravo u sopstvenoj državi. Ako takve države sutra definišu svetska pravila, možete zamisliti kako će vrediti život pojedinca u takvom svetu. Ako sad to tako kažete, jasno, i slušamo sve vreme kako se globalna slika menja, kako ne može da bude više jedan veliki igrač u svetu, u ovom slučaju kao što je bila do sada Amerika, da rastu sve ove ostale zemlje. Ali to što ste rekli, da ako se Amerika ne bude mešala, s druge strane, vi imate rast u svakom smislu tih zemalja, aj neću kažem autoritarni, koje su manje demokratski sistemi. Imate Kinu, imate sad i Indiju, arapske zemlje i sve. Oni su svi u porastu. Njihova ekonomska, politička moć, uticaj u svetu, svih njih raste. Mislim, daću samo jedan primjer u smislu kada se napada američka demokratija i tako dalje. Najveći kritičari Amerike žive u Americi. I Mearsheimer i reditelji kao što su Mur, Majkl Mur ili Oliver Stoun ili Džefri Saks, Noam Čomski. Svi žive u Americi i većina njih su milioneri u toj državi. I ne fali im ništa u smislu mogu da funkcionišu u tom sistemu. Takve slični kritičari mnogo blaži u Kini i Rusiji ne postoje. Ili su u zatvoru. Ili su na trenutak postojali pa su prošli kako su prošli. Da, tako da ipak i dalje, koliko god ta Amerika nije idealna u smislu svog demokratskog sistema, i dalje primjer za sve svoje konkurente u smislu toga koju slobodu ima neko u toj državi da se izražava. Čak i protiv sopstvene države. Mislim, u krajnjoj liniji milioni ljudi su protestovali u Americi protiv rata u Iraku, pa im ništa nije bilo. A u Rusiji ne smete rat da nazovete ratom, nego samo specijalnom operacijom jer je kažnjivo zakonom. Tako da, ako je to alternativa, onda ne treba Amerika da se povlači. Suština je u tome da Amerika treba da pusti države sveta da žive onako kako one hoće i kako misle i kako diktiraju njihove unutrašnji uslovi, a ne da svoju demokratiju prenosi i natura drugima. Jer recimo u Kini bio autoritarni ili ne znam kakav sistem. Da li mi to zovemo kapitalistički komunizam u Kini ili komunistički kapitalizam? U toj zemlji se ekonomski napreduje, u toj zemlji ljudi bolje žive i postaje jedna od 2 vodeće ekonomske sile sveta. No, da li tamo ima manje ili više demokratije, to je stvar kineskog naroda i kineskog društva. Kako će to rešiti? A šta hoćete sad da mi kažete, gospodine Laliću, da krajem 90-ih, da se nije Amerika i taj zapadni svet mešao i u naše ovde uslove, jel bi nam se bilo bolje ili gore? Pa naravno da bi nam bilo bolje. Naravno da bi bilo bolje jer cena onog rata i bombardovanja agresije protiv Jugoslavije 1999. godine je ogromna. A koliko bi potrajao Miloševićev režim da se nisu mešali? Pitanje je da li bi potrajao njegov režim ili ne bi. Na izborima se je vidjelo kad je bio sa Koštunicom da su tu bila dilema ko će pobediti. Ali, opet kažemo, ostavimo države sveta, ostavimo narode sveta da sami odlučuju o svojoj sudbini. Jer očigledno da Amerika u celom stoljeću prošlom, koje se zove i američko stoljeće, jer ješte bila najviše napredovala, najbogatija zemlja, divna zemlja po mnogim pogledima, pokušala iz toga da izvuče zaključak, veoma naopak, da bude ona gospodar sveta i svetskog poretka. To se naročito posle 1992. godine, posle pada Berlinskog zida, gde smo se i mi našli na udaru te američke politike osvajanja sveta, da bude jedina sila koja praktično komanduje svetom. E sad, to se stvar bitno promenila. Sad mnogi ljudi kažu svet neće više biti kakav je bio posle ovoga rata u Ukrajini. On već nije više kao što je bio. Nema šanse više da unilateralni svet sa Amerikom na čelu opstane. Jer su se pojavile moćne zemlje koje su se ekonomski razvile, kao što je, kažem, Kina. A shvata li to Amerika u ovom trenutku? Molim? Jel shvata to Amerika? Pa shvataju određeni slojevi u Americi društva, određene grupe društva. Međutim, Amerika je jedna zakoktala mašina, najbogatija, najmoćnija zemlja sveta. I mnoge stvari u Americi idu po toj inerciji kakva je bila, da Americi niko ništa ne može, da je Amerika Božja nacija. Čak i taj izraz oni upotrebljavaju za svoju zemlju. Treba vremena da se to shvati. Realnost pokazuje da je ta prekretnica došla. Sasvim je izvesno i svi se svetski pametni ljudi, teoretičari slažu u tome. Ovo stoljeće koje smo zagazili neće biti američko. Da li će ono biti kinesko, azijsko, ali američko je sigurno neće biti. I desilo se nešto što Ameriku treba da zabrine. Amerika je bila zemlja kojoj se svet divio, koju je voleo. Pa je posle toga postala zemlja koje se svet plašio i reagovao na taj njen kroz razne terorizme, kroz razne akcije. Sad je Amerika možda došla u situaciju, kako kaže jedan irski novinar, da svet počinje da je sažaljeva. Preterano je to reći, ali Amerika ima ozbiljnih problema. Za vreme prošlih izbora predsjedničkih, kad je Trump čak pokušao sa svim pristalicama da zauzme kongres, Amerika je bila maltene na ivici građanskog rata. 43 miliona crnaca u Americi su nezadovoljni, ogorčeni sa svim položajem. Ima 11-12 miliona... Pa je li sad bolje ili gore nego pre 2 godine? Pa ja mislim da sve ide na bolje, da polako ide na bolje, ali taj problem tinja u Americi postoji. Taj problem crnačkog stanovništva, problem imigracija, 11 miliona stranaca u Americi živi ilegalno, koje Amerikanci svesno drže zato što imaju preko njih jeftinu radnu snagu u tim južnim krajevima. Pitanje je da li će dolar da se održi takav kakav jeste, već mnoge zemlje u svetu... Sad je ojačao prilično. On je jak sada, međutim nije stvar u jačini, nego su Amerikanci preko OPEC-a bili uspeli da nametnu da se promet nafte računa u dolarima. Dolar je bio neprikosnovena valuta u svetu, 80% svetskih deviznih rezerva su držane u dolarima. To više nije, jer su sad recimo zemlje ko što je Kina, ko što je Indija, ko što je čak i Iran, pa sve do Turske i do mnogih drugih traže da se obračuni prave u međunarodnoj trgovini i razmeni u nacionalnim valutama, ne u dolaru, pogotovo što je dolar 70. godine, 1970. vlada Amerike ukinula zlatnu podlogu dolara. Šta to znači? To znači da su sebi dali mogućnost da štampaju dolar onoliko koliko im treba. I što se vidjelo za vreme pandemije i ovoga 30.000 milijardi upumpano u budu. I da pokrivaju jeste svoje dugove, to što ste pomenuli, 30.000 milijardi, to su strašni dugovi. Amerika je prebogata i može sigurno da to jednog dana vrati, ali je to teret koji se mora rešavati, ne može da traje dugo. Tako da u Americi ima ljudi, umnih ljudi koji to shvataju. Recimo, ja sam pomenuo Stiglica, Krugmana, Čomskog i mnogi drugi koji upozoravaju. Čak je i jedan Bžežinski pobornik američke dominacije u svetu u jednom trenutku rekao pa mi smo na putu da zajašimo ceo svet. O tome se mora razmišljati. Da. Da. Ako imate nešto na ovo da se nadovežete, pa ću ja postaviti. Naravno razumem težnju da države treba same da biraju, u smislu da građani sami biraju kako će njihova država biti. Uvijek se postavlja pitanje koje su mogućnosti građana u diktatorskim režimima da biraju. Kao da je recimo u vreme SFRJ građani koji su živjeli u Jugoslaviji su mogli da biraju svoju vlast. Znači imaju vlast koju su zatekli, koja ima elemente sile kojom uspostavlja svoju moć. Nije Komunistička partija Kine izlazila na izbore da dobija svoje mandate, već jednostavno je zatečena kao partija koja je zapravo u potpunosti spojena sa državom, kao i u brojnim drugim državama sveta gde vladaju slični režimi. Tako da nije se Amerika nikada mešala u pitanja demokratskih država u smislu da interveniše vojno u države koje imaju legitimnu vlast, demokratski izabranu vlast u prethodnih 30 godina. Uglavnom se radilo o diktatorskim režimima koji je vrlo su upitnog legitimiteta. Ali nije sad ni to centralno pitanje. Ono što verujem da je centralno pitanje, ako su trenutni izbori za predsjednički dom i senat, je u suštini da li će u Sjedinjenim Američkim Državama doći do smanjivanja tenzije između dva kraja društva koje vuku na svoju stranu. Što je normalno kad imate otvoreno društvo i demokratsko... Pa hoće li i po čijom palicom će pre doći? U ovom momentu, koliko god da Džo Bajden bio trenutno nepopularan, prosečan birač je u većini oblasti bliže demokratama. Znači, bliže toj ekonomski levom pristupu, jednom koji nije toliko protržišni, koji generalno karakteriše više republikance, u toj sferi je bliže demokratama. Kao i po pitanju abortusa, demokratusa da se to pravo očuva, birači su bliži toj poziciji. Međutim, ako se radi o nekim drugim društvenim pitanjima, recimo po pitanju vaše spoljne politike, tu su možda i bliži više republikanskoj poziciji u smislu manje mešanja u druga svetska pitanja. Tako da, Perik je neki kandidat koji bi uspio da spoji sve te stvari u jedno. A njega nema. Pa nema ga. Dobrim delom u svojoj kampanji Džo Bajden bio nešto što je najumerenije unutar demokratske stranke i dobrim delom verujem da je zato bi izabran od strane demokratskih birača, ali kada dođete na vlast, vaše se mogućnosti mnogo smanjuju što vi možete da sprovedete od svog programa. Tako da većina onih mera koje su trebalo da budu socijalne mere i poreske koje bi trebalo da više oporezuju bogate, a da više ostavljaju ljudima koji su siromašni i srednje klase, će biti teže sprovesti, naročito sad, ukoliko izgubi predstavnički dom Džo Bajdena, a verujem da će se to trenutno desiti. Tako da to jeste jedan od problema, zato što se partije odaljavaju, a negdje birač prosječan nije ni s jedne ni sa druge strane. Ono što je jako odjeknulo u Americi jeste taj napad na muža Nensi Pelosi, na Pola Pelosi, a napad čekićem na njenog supruga. On se dogodio u trenutku kada je Amerika pred napetim i ključnim izborima za Kongres. Napadač je u nedavnim objavama na nekoliko web lokacija navodno izrazio podršku bivšem predsjedniku Trumpu i prihvatio teoriju zavere nalik jednom čuvenom kultu. I kako je moguće da neko upadne u kuću predsjednice predstavničkog doma? Pa moguće je, to se dešava u mnogim drugim zemljama. Nije policija, nije obezbeđenje verovatno pretpostavljalo da se tako nešto može desiti i ljudi, fanatici, ljudi koji su skloni terorizmu nađu načina i nađu puteva kojim će proći i doći do toga. Tako da je to u Americi što se dešava sa tim napadom, pa recimo sa onim što se desilo u Kongresu 6. januara. Kad je trebalo da bude Biden inaugurisan. To su ti svi detalji, ono što se dešavalo po ulicama, ubistva za vreme demonstracije i tako dalje, govori da je u Americi demokratija također ima slabih tačaka. Da je ozbiljno narušena. Jeste i narušena i da se tu dešava, iako je to jedna ozbiljna zemlja. Međutim, sad kad je reč o ovim izborima koji se iduće nedelje održavaju, svi u svetu i mi kažemo može li se nešto promeniti, šta će se promeniti. Pa nisam sklon baš da verujem da će se mnogo što šta promeniti, jer u Americi da li su na vlasti demokrati ili republikanci nije uopšte važno i ne menja tu politiku. Mi znamo kroz istoriju, recimo, proteklog veka, proteklih decenija, da su demokrati bili ti koji su započinjali mnogo više ratova nego što su republikanci, mada mi njih smo skloni da kažemo da su oni leva opcija. Najbolje je o tome rekao Mark Twain, čuveni američki pisac, kad se u svoje vreme kandidovao za predsjednika. Pa su ga pitali šta ti bi čoveče, šta ćeš ti da budeš predsjednik. Pa kaže, celog našeg veka, celog života mi imamo samo da biramo između demokrata i republikanca. Nema niko više. Pa sam hteo da vam pokažem da ima i neka treća varijanta. Pa evo i gospodin Milić kaže da ta treća opcija koja bi uzela svega od ovoga malo pre ne postoji. I ono što me interesuje za sam kraj ovog razgovora, šta je vaša procena? Se kandiduje Trump na predstojećim predsjedničkim izborima, mislim, ukoliko ga ne uhapse? Da, pa Trump drži... Koliko je moguće da ga uhapse? Evo, vidjeli smo kakve su istrage bile gdje su upadali svi da istražuju razne, pod raznim imenom razne afere, sve ostalo što je bilo. Koliko je moguće uopšte da Trump bude uhapšen? U teoretskom smislu je moguće, ali verujem da će tužilaštvo, ako se bude nešto istraživalo, gledati to kao baš posljednju opciju iz razloga političkog problema. Jel bi to dodatno destabilizalo ovu situaciju u Americi? Da, izvesno, da, zato što Donald Trump ima jaku kontrolu nad Republikanskom partijom i dalje. Ona je manja nego iz 2020. ali i dalje u većinskom delu birače vide njega kao neko ko predstavlja najbolje njih. Tu da je deo konzervativne Amerike. Međutim, sa Floride imamo drugog kandidata koji se solidno profiliše, Ron DeSantisa, guvernera te države, koji dalje, kad pogledamo na ankete od Republikanske partije, mnogo je slabiji od Trumpa, ali da kažemo da je ta razlika dosta manja. A kod demokrata je veliki problem što Džo Bajden sa tom svojom popularnošću, koja nije baš najbolja, generalno nema mnogo zamena za sebe, jer je potpredsjednica mnogo nepopularniji od njega, Kamala Harris, a fali jedna generacija između vrlo mladih ljudi koji imaju u kontekstu Amerike 40 godina, u tom smislu mladih, i onih od 70-80, koliko je uglavnom stara ta elita demokrata. Tako da ima veliki problem i demokratska stranka za naslednika, koliko imaju i republikanci bez Donalda Trumpa, hipotetički. Tako da postoji jedna kriza liderstva koja je evidentna. A šta vi kažete, će uhapsiti Trumpa ili neće? Pa... I jel se kandiduje? Demokrati će sve uraditi, preostale još 2 godine do predsjedničkih izbora, da kompromituju Trumpa, kao što su i do sada radili sa onim zaplenom njegovih dokumenta u njegovoj kući. Međutim, Trump je dobio snažnu podršku među republikancima posle odlaska iz Bele kuće. Tome mu je pomogao i predsjednik Biden, koji je, kao što smo sad i ovdje konstatovali, kao što je konstatovano u samoj Americi, jedan od najnepopularnijih predsjednika u ovom prvom delu svoga mandata. Pitanje je šta će biti i sa Bajdenom, da li će se on kandidovati, on najavljuje. Međutim, ja bih rekao što svo uvažavanje njegove ličnosti. Pitanje je da li će on moći da doturi do tog mandata s obzirom na svoje zdravstvene probleme i na svoje godine koje ima. Mislim da će demokrati morati da traže novog kandidata za predsjedničke izbore, a moguće je da će i republikanci naići na takve otpore da Trump neće moći da se kandiduje. Tako da za ove 2 godine Americi predstoji da traži rešenja mnogo jača, mnogo ozbiljnija nego što ih sada ima na vidiku. Hvala vam na vremenu.